Pa natječaj u tijeku, tako da sve podatke o natječaju nagrada govori predsjednica upravnog vijeća, budući upravno vijeće i vodi postupak natječaja. Mislim da imam prava i dalje biti na čelu orkestra, prema tome to je, kad ima neko mandat, onda za njega ne vrijedi da ide u mirovinu po sili zakona.